Kao što smo već najavljivali tijekom jutra, očekuje se da Državni zavod za statistiku objavi najnovije izvješće o procjeni pada BDP-a. U svakom slučaju ta brojka bit će visoka i to će biti najveći pad BDP-a u povijesti. Naravno, bit će zanimljivo pratiti i reakciju koja će stići iz Vlade tijekom dana nešto kasnije od ministra financija i ministra gospodarstva. A naravno da sve poteze Vlade pomno promatraju i poduzetnici. Zato pozdravljam našu gošću sljedeću, to je Ivana Matić, članica upravnog odbora Glasa poduzetnika i direktorica brenda za žene u biznisu Women in Adria. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Nekako je vaše strepnje, hoće li se ostvariti, koliko mislite da bi zapravo ovaj pad BDP-a u konačnici mogao iznositi? Znamo da su ekonomisti također donosili neke svoje procjene. Brojka će u svakom slučaju biti dvoznamenkasta. Da, naš ekonomski stručnjak Vuk Vuković nije radio nove projekcije još uvijek, ali naravno očekujemo da će pad biti ogroman i kao posljedica toga očekujemo veliki rast nezaposlenosti, negdje između 250 i 300 tisuća nezaposlenih do kraja godine očekujemo, a ukoliko ta brojka bude ispod 250 tisuća, to će biti odlično. Dobro, ali u Vladi nisu tako pesimistični naravno. Oni kažu bore se za svako radno mjesto, spominju svoje mjere koje su se poduzimale proteklih mjeseci upravo za očuvanje radnih mjesta. Znamo da je donijeta odluka o skraćenju radnog vremena, računa se i na ovaj europski novac, isključivo kada govorimo o skraćenom radnom vremenu iz SURE programa. Dakle, kako biste vi ocijenili te poteze dosadašnje i mislite li da će Vlada nastaviti tim tempom? Znamo da je nedavno ministar financija rekao, spominjući upravo tu pomoć izdašnu koja je došla od države, da to ne može tako u nedogled. Da, Vlada je definitivno na početku krize dobro reagirala, brzo je reagirala, moram reći i pod pritiskom Glasa poduzetnika. Spašena su u tom trenutku radna mjesta i val zatvaranja tvrtki. I evo, sad imamo situaciju da većina poduzetnika je u fazi preživljavanja, međutim, neke grane gospodarstva su nam pred kolapsom. Tu prvenstveno mislimo na prijevoznike koji su dakle većinom vezani za turizam i nažalost oni nisu uspjeli ništa zaraditi u ovoj krizi. Tijekom ove sezone njihov pad je između 95 i 100% i evo nažalost za njih se nije uspjelo pronaći rješenje da im se osigura moratorij za cijelu branšu, moratorij njihovih leasing obveza. Njihov moratorij je većinom bio evo 6 mjeseci, to završava i u sljedećim mjesecima možemo očekivati blokade i praktički nestanak jedne grane gospodarstva do sljedeće godine. Zatim imamo event industriju, veliki dio te industrije ne radi, znači zabranjeni su veliki koncerti, festivali. Naš odbor za evente pokušava sa stožerom pronaći rješenje, odnosno jednu aplikaciju koja će organizatorima događanja omogućiti, odnosno dati feedback da li su njihovi događaji sigurni. Samo zaustavimo se kada ste spomenuli ovaj event događaje. Znamo da su i tijekom ljeta brojni glazbenici se požalili da žele raditi, da im se dopuste koncerti, pjevanja. Međutim, vidimo da na ovim velikim okupljenjima dolazi do porasta novozaraženih. Dakle, kako s jedne strane organizirati manji broj ljudi na tim događajima, a onda na nešto na tim koncertima i zaraditi. Dakle, znamo da je jednom prilikom sam ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo rekao da mu nije jasno zbog čega tolika pobuna, kada kome se isplati raditi događaje za daleko manji broj ljudi. Pa kolege su dali već niz prijedloga. Naravno da nitko tu ne očekuje profit, nego očekujemo u najboljoj mjeri opstanak. Dakle, te mjere za očuvanje radnih mjesta su naravno dobre. Međutim, tvrtke od toga nemaju ništa i tvrtke imaju i niz ostalih obveza. Ono što smo propustili učiniti je da nismo se pripremili za krizu koja slijedi. Evo, mi smo sad opet praktički pred provalijom kao što smo bili na početku ove cijele priče. Mnoge države su recimo smanjile PDV
Mi još nismo ništa po tome napravili. Naš odbor za beauty i fitness industriju je poslao detaljan prijedlog Ministarstvu financija za smanjenje PDV-a na 13%. Ove grane su dosta radno intenzivne i one i u najboljim vremenima nemaju mogućnost odbitka PDV-a, odnosno uvijek imaju obvezu, nemaju mogućnost povećanja cijena jer onda nisu konkurentne i u ovoj situaciji jednostavno su oni zagušeni i smatramo da bi to takvo smanjenje PDV-a njima dalo zraka i mogućnosti za daljnji rast. Dobro, kada ste sada spominjali ove fitness centre, vidimo što se događalo i proteklih dana. Sve je počelo zapravo i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, koja doista ima velik broj zaraženih. Između ostalog, epidemiolozi tvrde da se dio ljudi zarazio upravo u fitness centrima, što je rezultiralo automatskim zatvaranjem na tom području. Jesu li te mjere zapravo i ovo sve odluke koje donosi stožer vama logične? Jer imamo i neke druge događaje, pa i vjerska okupnja koja također su vjerojatno uzrokovala rast zaraženih, ali se po tom pitanju ne donose tako brze i drastične mjere. Da, istina. Pa mislim, imali smo i situaciju i sa noćnim klubovima. Mi smatramo da se mora raditi i da se naravno moraju poštivati mjere. Oni koji ne poštuju mjere se moraju snositi posljedice i nismo za zatvaranje i onemogućavanje rada svima. Jučer je naš odbor za fitness industriju poslao dopis Ministarstvu financija gdje se traži da se onda ovima koji su zatvoreni nadoknadi barem trošak plaća za zaposlene, jer ljudi očito neće moći zaraditi za plaće i imat ćemo val otkaza. Dobro, ali zaista nije pravedno da se svi jednako kažnjavaju. Dakle, ima zaista vjerojatno i centara koji poštuju sve mjere u kojima je doista nekakav rizik za zarazu sveden na minimum. Svejedno ispaštuje zbog ovih koji se očito toga ne pridržavaju u dovoljnoj mjeri. Međutim, kako to kontrolirati na terenu? Znamo da nema toliko inspekcija koje mogu posjećivati ne samo ugostiteljske objekte, nego i onda fitness centre. Dakle, to je u praksi prilično teško zadovoljiti tu nekakvu pravednost da oni koji se doista, kažem, pridržavaju svih mjera mogu normalno raditi. Pa da, ne znam koje je, kako to sve iskontrolirati. Mislim da će fitness centri vam sigurno reći da evo, će pozvati inspekcije da dođu i da im daju povratne informacije da li rade po pravilima, da li se pridržavaju mjera, jer naravno svi to žele, ali ovo definitivno nije rješenje da ih se sve zatvara, jer to je zapravo najjednostavnije, a posljedice su katastrofalne. Vi ste nedavno reagirali na činjenicu da poduzetnici svi nisu dobili pomoć za srpanj, a dobar dio njih ni za lipanj. Jeste li međuvremeno detektirali o čemu je riječ, što ste dobili nekakav odgovor i koji je odgovor sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje? Pa dobili smo odgovor da se naravno još uvijek radi na ocjeni zahtjeva. Uglavnom su još uvijek neriješeni zahtjevi za srpanj i jasno nam je svima da je tu jako puno posla i stvarno pozivamo Zavod za zapošljavanje na suradnju i bolju komunikaciju. Naravno da se greške svima događaju, ali se moraju rješavati u hodu. Mislim da stvarno je, poduzetnici ne očekuju konstantnu potporu države, da nas država financira. Mi očekujemo lakše poslovanje. S tim smo već trebali krenuti. Tu bi svakako spomenula olakšanje poslovanja, odnosno potpuno rasterećenje poduzetnika početnika koje nam je potrebno u ovom trenutku ukoliko se želimo što brže oporaviti. Vimenin Adria, Lipa i inicijativa profesionalnih računovođa je neki dan ponovno, po ne znam već koji put, poslala apel Ministarstvu financija da se poduzetnike početnike i roditelje male djece koje rade manje od punog radnog vremena izuzme od zakona o doprinosima. Dakle, taj zakon praktički očekuje da poduzetnik početnik koji još nema tržište, nema prihode, da doprinosi državnom proračunu, što je u suprotnosti sa svim načelima poduzetništva. Odnosno, očekujemo zapravo da se svi zakoni primjenjuju na način i mijenjaju na način da se prvo razmišlja o malim i mikropoduzetnicima koji čine glavninu našeg gospodarstva. Dobro, kako su onda vaš
vaše nekakve procjene za jesen? Malo prije ste spomenuli s obzirom na ovu ukupnu situaciju do sada. Kažete sve što će biti ispod 250 tisuća nezaposlenih do kraja godine bit će dobro. Dakle, što očekujete u konačnici sada od vlade? Znamo da se računa ovaj evropski novac, osim SURE programa, tu je naravno i fond za oporavak. Međutim, nije to neki novac koji će pasti sada s neba. Dakle, tu treba donijeti nacionalnu strategiju koja će na neki način utrti put i ono najvažnije poteze i projekte koje bi trebala donijeti vlada kako bi se zapravo pomoglo gospodarstvu. Da, europski novac naravno ne pada s neba. Ono što očekujemo je puno bolje razumijevanje potreba malih i mikropoduzetnika, bolje programiranje, bolju komunikaciju s njima, jer evo u proteklom periodu smo tek u zadnje dvije godine imali konkretnije natječaje za male i mikropoduzetnike. Imamo glas poduzetnika upravo zbog toga je osnovao odbor za EU projekte, čiji je cilj upravo pomoć i suradnja u programiranju i otklanjanju svih mogućih pogrešaka. Mislim da je stvarno bi prioritet trebao biti na maksimalnom rasterećenju gospodarstva, da se usmjerimo na sebe, kako možemo biti bolji, efikasniji, kako da imamo što više tvrtki, kako da oni što više zarađuju i što više u konačnici uplaćuju državni proračun. S obzirom na sve to, znamo da su obično i velike krize, velike prilike. Očekujete li vi onda tu neke promjene, zaokrete? Znamo, suočavali smo se s krizama i prije, znamo kako su se one rješavale. Neki dan smo čuli od ministra financija da je što se tiče nekih ušteda sve na stolu, osim što se neće zadirati u mirovine. Je li rješenje nekakva dodatna štednja? Malo koja država evropska se priklanja tom rješenju, poučena i sa posljedicama krize iz 2008. godine. Dakle, jeste li vi u tom smislu optimist da ova vlada ipak može sada napraviti taj nužan zaokret kada je u pitanju zapravo nekakva gospodarska strategija, ekonomska strategija, jedna nova možda potpuno paradigma? Pa mislim da smo došli do zida i da jednostavno nemamo više izbora. Moramo napraviti reforme u javnom sektoru, da i ljudi koji tamo dobro rade svoj posao, da su nagrađeni, da oni koji ga ne rade dobro, da odu negdje drugdje i da na kraju krajeva postane možda država koja potiče i promovira poduzetništvo, jer ćemo se jedino na taj način izvući iz ove krize. Vi uskoro organizirate i konferenciju za mame poduzetnice. Znamo da nije lako ni ženama u biznisu. Sada imamo i za otprilike tjedan dana početak nove školske godine. Jeste li vi tu isto pesimistični? Kako će to sve u konačnici funkcionirati, kako zapravo opće pomoći i roditeljima i majkama i očevima u ostalom koji rade, koji imaju svoje tvrtke, s druge strane djeca kreću u školu, nije jasno donekle, nisu razrađeni zapravo svi mogući potencijalni problemi koji će se javiti kretanjem u školu. Da, mislim da u ovoj krizi su, evo, radili smo od kuće i svi su mogli vidjeti kako izgleda život žena poduzetnica koji imaju malu djecu i mislim da nitko ne želi više nastaviti ovako živjeti na jesen. Činjenica je da mi moramo početi raditi kako treba, koncentrirano, a ne pisati zadaće, kuhati i raditi. Djeca moraju ići zaista u školu i vrtić i mislim da jednostavno nemamo izbora, moramo krenuti, jer jednostavno neizdrživo je i fizički i psihički pod ovakvim pritiskom raditi negdje ili voditi svoj biznis i biti učitelj ili učiteljica. Dobro, kada ste sada spomenuli ovaj rad od kuće, što mislite o ovom prijedlogu najavi izmjena zakona o radu u kojem bi se reguliralo upravo i taj segment koji je nedorađen u hrvatskom zakonodavstvu, koji nije do sad imao velike primjene u praksi. Međutim, vidjeli smo sada proljetos da se mahom su se tvrtke okrenule tom načinu rada koji se pokazao relativno dobrim
Naime, pokazalo se da se funkcionira i na taj način i da se zapravo dobar dio posla može obavljati upravo tako. Da, mi smo sa tom konferencijom za mame poduzetnice koju radimo već evo 7 godina zapravo normalizirali taj kućni ured. I što se tiče biznisa, odnosno tih poduzetnica početnica, to je sad normalno. I ono što je bila velika prepreka i za poduzetnike, mikropoduzetnike i za tvrtke je bila zapravo ta regulativa rada od kuće. Evo, kod nas je zapravo sve regulirano sa više zakona, tako da to nije bila stvar samo zakona o radu, nego i zakona o zaštiti na radu. Ali evo, imamo i dobre stvari. Pohvalno je što je prije godinu dana ukinuta je obveza procjene, odnosno i plaćanja u konačnici te procjene rizika za one, za djelatnosti koje su administrativne prirode, a radi se od kuće. I to je, mislim, veliko olakšanje, osobito mikropoduzetnicima. Dakle, svi oni koji su samo zaposleni, jedini dakle zaposleni i rade od kuće, čak nemaju nikakve obveze što se tiče te zaštite na radu. Što se tiče ostalih odredbi zakona o radu, kao i sve drugo što sam rekla, taj zakon se mora prilagoditi mikropoduzetnicima ili da ima nekakve posebne odredbe za njih, jer oni nemaju svoje odjele ljudskih resursa, nemaju zaposlene pravnike koji ih mogu zaštititi od svih potencijalnih kazni. Tako da tu prvenstveno mislim i baš što se tiče rada od kuće, nadamo se da će te promjene ići u smjeru olakšavanja, a ne dodatne komplikacije rada poduzetnicima i kreiranje dodatnih troškova i birokracije. Završimo onda u tom lagano optimističnom tonu. Hvala vam na današnjem gostovanju. Naravno, pratit ćemo dalje sve što se događa i kada u pitanju su poduzetnici, naravno i politika vlade. Čeka nas u svakom slučaju jedna teška i neizvjesna jesen. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu.